Danas ću vam pokazati kako instalirati, odnosno kako ubaciti teksturu u Minecraft. Prvo uđemo u Minecraft. Dok ja uključim i vidjet ćemo se. Evo ga, startala smo ga. Pogledajte, evo, ovo je sad jedna od mojih tekstura. Zove se Will Pack. Evo ako želite vidjeti. Evo to sam tamo ja. Evo pogledajte ako ne vjerujete. Vidite tu sam ja tamo. Da, nije baš nešto, ali dobro. Ovako i sad ima puno tekstura, ali najdraža mi je ovo ću vam opet izbacit. Zato što tamo mi je moj kao čovjek, kao moj skin. Pogledajte kako dobro izgleda. A dobro, pustimo sada mene mogućnost, ovako u resursi. Mi sad ovdje će vam sve biti prazno, nemate ništa. I ovdje će vam sve biti prazno, ovo su te teksture. Ovako, evo na primjer, vi sad skinete ovu teksturu. Evo sam trenčić da se ona prebaci za osam. Prebaci se. Aj dobro ovako. Dobro, ne mogu sada ovako, ona će vam biti ovako na zaslonu. I vi ćete morati na to ovako je uzmete i prebacite je ovdje. Na primjer, eto. I eto to. I onda kad to uđete, izađete iz ovoga. Uđete u Minecraft, ovo neće biti ništa. Kliknete gotovo. I vidite, ovo je sad mene običan Minecraft, nema ništa kad sam sve vratio. Vidite, običan Minecraft. Bar nije običan Minecraft. Nema sam samo sve resurse. Nije običan Minecraft bio. Aha, vidite, to je bilo to. Ona sam stavite ovdje i eto ga. Bilo to da je se držina.